Ne znam kako će odlučiti Sabor, ali vi od prvog dana znate da se ja zalažem za pomoć Ukrajini. Naime, tu se javljaju neki koji kažu nedorečen Ustav, ovakav Ustav, onakav Ustav. Ma kakav Ustav? Tko od njih poštuje Ustav i tko ga je ikad poštovao? Pa piše Ustavu sve. Pa svejedno je hrvatska jadna i gladna. Nema veze Ustav. Ima veze ljudska čast i naša je ljudska čast ta da pomognemo ukrajini zato što smo se devedeset jedan godine i mi našli u toj situaciji onda gledam Marsena bauka pa sam malo proučavao je li biografiju pa reče neki novinar istina dosadan je ali jedna rečenica istinita kaže taj čovjek već pola četvrt stoljeća glumi socijal demokraciju i točno to je definicija tog čovjeka koji je se pojavio u medijima i on priča o opoziciji i o tome kako opozicija neće glasati zato da se pomogne jeli ukrajincima, a neće glasati zato što je lutka na koncu izvjesnog gospodina Putinofila, znamo kojega jeli i koji je upropastio stranku i koji ju još više upropaštava, tako da ta SDP će nestati sa lica zemlje, političkog lica zemlje, jednostavno zato što su nesposobni, nesimpatični ljudi bez karizme, svadljivci i spletkari. Gospodin Bauk, kao što znate, ima sad 50 godina. Nije oženjen prem da živi s izvjesnom gospođom i s njom ima dijete. Ona je odvjetnica iz Zagreba, otac je odvjetnik, javno poznat stalno se petlja u politiku. Došao je z brača gdje nije bio siromaško, čača mu je direktor nekakvog kamenoloma, završio je matematiku, informatiku, a da nema ni dana radnog staža, niti ikad radio kao profesor matematike i informatike. Radio je doduše u nekom, valjda je to državnom poduzeću, neku informatiku, ajde, to je u redu dvije godine. I poslije toga, evo, do dana današnjeg 25 godina, on je partijski čato. Nema koje funkcije nije promijenio. Od sabornika, od ministra, bio je do ministar jedno vrijeme u Račanovoj vladi, u tamo u ministarstvu, ajde bavio se informatikom, barem to da nije dobio generalski čin, a ne zna ni kako puška izgleda. Gledao je da izvuče maksimalno. To je bilo čudo prije u prvom sazivu sabora, svi su se grohotom smijali, stotine tisuća kuna je uštedio. Kaže na koji način? Veli tako što je u gotovo pa besplatnom saborskom restoranu, nigdje nije izlazio, čuo je svoje pare i jeo je i pio na tuđi račun. Pa kakav je to čovjek, ljudi moji? Pa on ima plaću dvadesetak tisuća kuna i jeo je i pio na tuđi račun. Država mu je, odnosno hrvatski narod, jer nema države, ima naroda koji puni narodni kazan, plaćao stan i danas plaća u Zagrebu. E sad se postavlja pitanje zašto netko je 25 godina sabornik ministar žena mu bogata odvjetnica i tako dalje sebi ne kupi stan nego vjerojatno i dan danas živi u stanu hrvatskog naroda dakle o čemu mi govorimo mi govorimo o ljudima koji e, su se savršeno oni, oni su ono zaplivali u svakojakim vodama riječnim morskim prljavim ovakvim onakvim svugdje oni plivaju Zašto vam sve to govorim? Dakle, taj čovjek je rekao zapravo istinu u toj televizijskoj emisiji, ne želeći da ju kaže. On kaže, mi ne želimo pomagati adz u da bude popularan. Znači, to je, kumovi dragi, poanta vaša. Vi sjedite u saboru, u vladi i tako dalje da biste se natezali oko ADZ-a i od toga da imate još više privilegija nego što ih ima Arsen Bauk, a ne zato da budete i u korist hrvatskom narodu. Pa vi ćete biti u korist hrvatskom narodu ako mi potpišemo i ako budemo školovali ukrajinske vojnike zato što je to ljudska čast, zato što je to napadnuta zemlja, zato što je riječ o, o zločincima i, i zločinu, bombardiranju gradova, civila i tako dalje, sve ono što smo mi prošli 1991. godine. Dakle, to je poanta. Da vi imate stanove, koje vam plaća narod, da imate plaće koje vam plaća narod, da nemate ni dana radnog staža i da se natežete ko će biti popularni i ko će biti na vlasti, a taj koji je na vlasti uhljebit će tisuće i tisuće svojih na nepostojeća radna mjesta i na privilegije poput bauka ili malo manje, ali opet dobro i kad si načelnik općine, pa lijepo 24 sata voziš auto, pa kad se na, o, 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 ždereš svinje i krkneš pet litara vina, pa kad razbiješ taj službeni auto ne moraš ništa platiti jer je službeni. Prema tome, dakle, ti, gospodine Bauk i vi, nama želite reći da ste vi tu samo zbog privilegija. A narod, kao narod, šuti, pokrio se ušima, sluša sve to i ne buni se jer oni nama ne trebaju. Mi trebamo pomesti metlom, političkom metlom, sve takve dovest nove. Pa nek budu gori nego što su ovi. Nek budu nesposobni, ali ne mogu više gledat ove bon vivančiće. Dakle, taj bauk sad već ima uvjete za mirovinu. U 49. godini, ne znam, je li ima punih 49 ili, ili ili je 48 pa je u 49. Dakle, on je već stekao pravo na mirovinu nakon 25 godina slasti, masti, jedanja u jeftinom restoranu i, naravno, vjerujem da ni dan danas nikom nije platio piće.